zglobovima. Budite aktivni, slobodni, bez bolova. Osteo Biflex, najbolja stvar za zglobove. Iskoristi sve nijanse svog znanja uz najveću ponudu igara i najbolje koeficijente na svijetu. Germanija, samo jedna je prava. Zato što su Iskonovci uvijek uz reprezentaciju. Iskon je ponosni sponzor Hrvatskog nogometnog saveza. Sutra, samo u Jutarnjem listu, darujemo hrvatski uskrsni običaji, uskrsne pisanice, uskrsni krijes, blagoslov uskrsnih jela. Samo su dio najljepših narodnih običaja koje smo skupili za vas u povodu najznačajnijeg kršćanskog blagdana. Pročitajte sve o uskrsnim pisanicama, zecu, kruhu, darivanju i drugim zanimljivim ritualima ovog velikog blagdana. Jutarnji list. Potražite ABC sir po super cijeni. Sudjelujte u internet nagradnom natječaju Kulinarski dvoboj i osvojite vrijedne nagrade. Pakiraj stvari i navijaj za vatrene uz Generali osiguranje. Uključi se u nagradnu igru i osvoji 2 ulaznice za utakmicu Hrvatska-Škotska 7. lipnja. Pošalji SMS poruku na broj 60852 s podacima, ime i prezime, adresu i godinu rođenja i pričekaj nagradno izvlačenje 27. ožujka. Cijena SMS poruke je 2,40 lipa. Generali osiguranje. Evo, vraćamo se u studiju 5 Hrvatske televizije. Nažalost, nije baš ugodno ono čega smo se pribojavali nakon teške utakmice iscrpljujuće Hrvatske-Srbije. Dogodilo se i Vels za sada ima prednost nakon prvih 45 minuta. Gorane, upozoravali ste prije utakmice na potrebu čvrstog stanja linija, na potrebu potpune koncentracije. Nažalost, Bale nam se često uvlači tu. Da, fali nam ono osnovno što smo imali u Zagrebu protiv Srbije, a to je koncentracija, agresivnost. Agresivnost u igri i koncentracija u držanju pozicija. Nažalost, naše linije, zapravo naša cijela momčad je predugačko stoji, preširoko, kako god to možemo i hoćemo reći. Jednostavno dolaze do ovih situacija da se, dakle, upozoravali smo na Bela da je to ona njegova najveća snaga. I odmah je Čorluka tu praktički u prvoj akciji dobio žuti karton. Imamo 2 stopera sa 2 žuta, vrlo teška situacija. Tako je, problematična situacija. Kada ovako igrač u punom trku dolazi, posebno kada je to Bale, dolazi na naše centar halfove, onda je njima jako teško zaustaviti i Čorluka je bio u ovoj situaciji primoran da ga ruši. Međutim, kažem, ponavljam, ono što je vrlo bitno jeste da naša momčad dobro ne stoji na terenu i to je ono što nam je u ovom trenutku najveći problem. Jer njihovi vezni igrači i Ledley i Collison se ubacuju, niko ih ne prati i dolaze na našu zadnju liniju. Između ostaloga, takva je bila ona situacija sa 11-tercem, iako po mom mišljenju vidjet ćemo kasnije. Vidjet ćemo kasnije njega bilo. Prije toga pogledamo nekoliko naših prilika. Da je ovo Eduardo zabio, vjerojatno bi sad drugu priču pričali. Nažalost, ovo je jedna situacija koju nismo iskoristili. Eduardo je bio u odličnoj poziciji. Nakon ovog centaršuta ostaje sam. Puca ono što bi rekao, da bude siguran u zemlju, da ne bi lopta slučajno otišla preko gola. Međutim, prerano je udarila i omogućila golmanu da reagira. To je bila situacija koju smo propustili doći do vodstva i nakon toga sve se sada prelomilo na drugu stranu i evo pogledajmo sada tu situaciju u kojoj smo došli do 11-terca. S obzirom da je ovaj sudac, kako je rekao Mateo na početku, više za goste, ovo je iznenađujuće zapravo, jer je ovo vidljivo bilo nakon iz onog prvog snimka da je ovo iznuđivanje zapravo. Napadački trik. A poslije u usporenom snimci se i tekako vidjelo da Lovren stoji na mjestu, čak i povlači nogu dok namjerno zapinje svojom nogom, traži njegovu da bi iznudio taj 11-terac. Mislim da je ovo jedna dosta velika greška suca. Da, naš Mateo Beusan pažljivo gleda u magnetoskopu da bude 100% siguran što se tu sve dogodilo, pa ćemo naravno o tome razgovarati i na kraju utakmice. A onda u samoj završnici još smo imali jedan pokušaj Badelja i još nekoliko prilika Velsa, pa ćemo na poluvremenu biti sretni što je samo 1-0, jer ako se sjetimo još jedne prilike Bejla poslije Badeljove, onda to... Pa dobro, u konačnici mislim da smo jedni, to jest i mi i oni, imali određene šanse i da zapravo nije možda realno da oni vode 1-0. Posebno, kažem, iz tog nepostojećeg
11-terca, međutim oni vode, bili su opasni, to je nedvojbeno, iz onog početnog razloga o kojem smo pričali, da momčad u defanzivi dakle, ne stoji dobro i da nemamo dovoljno agresivnosti da bismo spriječili Velšane da nam dođu onako dosta jednostavno do našeg gola. Što kažete sada iz ove perspektive na promjene koje je izbornik napravio u momčadi? Pa, teško je reći, mi imamo nekakvu inicijativu, međutim u defanzivi cijela momčad jednostavno ne stoji. Ne bi apostrofirao to jest igrača koji su kao izmjene ušli u ovu momčad. Jednostavno mislim da cijela momčad u kompletu nije dovoljno koncentrirana i dovoljno agresivna da bi se suprotstavila vrlo agresivnim i napadački orijentiranom Velsu. Evo, vidjeli smo još i dvije prilike Velsa, jedna nakon prekršaja, čini mi se čak na Srni, kad je Bale izašao sam. Da, tu ima određenih situacija koje dovode do ovakvih šansi, međutim, to sve spada u onu domenu koncentracije. Dakle, moramo biti koncentrirani i spremni na sve moguće situacije. Naravno da u određenom trenutku može biti i nekakav prekršaj, ali ako ekipa stoji koncentrirano i zajednički, uvijek se nađe netko ko to uspije spriječiti da ne dođe do nove opasnosti ili do novog pogotka. Gorane, što vi sad vidite u drugom poluvremenu? Gdje leži tu mogućnost razbijanja ovakvog ritma? Gdje leži mogućnost promjene? Što bi trebalo napraviti? U biti se treba vratiti na onaj početak, ono što smo očekivali od početka. To je ono što vjerujem da je i izbornik htio od igrača, da su i oni, međutim nisu to na terenu uspjeli ostvariti. Znači, ako imamo našu momčad koja želi zadržavati loptu, to je držati loptu, sa posjedom lopte doći do protivničkog gola, onda naša obrambena linija mora stajati dosta visoko, bez straha od mogućeg bijega ili Bellamija ili Bela koji su izuzetno brzi. A to je samo zato da pomognu našim veznim igračima kad se dogodi situacija da oni izgube loptu, da budu svi blizu i da na taj način spriječe odmah u začetku te njihove kontranapade. Ukoliko budu široko stajali, to jest daleko od vezne linije, nakon ovakvih situacija kada se dogodi nekakav pogrešan pas ili izgubljena lopta, igrači Velsa će imati opet veliki prostor. Činjenica je da sada mi moramo više napadati i da će prostora biti još više i vjerujem da su tu velike opasnosti, posebno od Bela i Bellamija. Dobro, imamo još 45 minuta, nadamo se da će naši igrači reagirati kako treba. Idemo sada pogledati i ostale rezultate. Ide nam na ruku to što Belgija ne može protiv Makedonije doći do vodstva u našoj skupini. Imamo je 0-0, isto tako i prvo poluvreme utakmice, sada smo još u drugom, Srbija, Škotska, također bez golova. Ovdje dakle još je sve otvoreno. Naši imaju pravo još na neki kiks, ali bolje da se on ne dogodi. U skupini B igraju, evo, Srbija je povela, koliko vidimo, 1-0 protiv Škotske, ali to je, kažemo, više utakmica za prestiž. U tijeku je sredina drugog poluvremena, igra se u Novom Sadu. U skupini B, Malta, Italija 0-2, vodstvo Talijana, Danska, Bugarska 1-1, jedna utakmica je tu gotova, Armenija, Češka, sigurno pobjeda Češke u gostima 3-0, za sada Talijani predvode ovu skupinu. Skupina C, Njemačka ima već sada sigurno vodstvo protiv Kazahstana 3-0, Irska, Austrija 2-1, u skupini D, Nizozemska, Rumunjska 1-0, Turska, Mađarska 1-1 i Estonija je tukla Andoru 2-0, Nizozemci vode. Skupina E večeras se nije igrala, tu vodi Švicarska, dakle nema niti jednog para večeras. U skupini F Sjeverna Irska i Izrael igraju za sada bez golova, dok je Portugal završio posao i pobjedio Azerbajdžan, ovdje za sada Rusi na prvom mjestu. U skupini G vodi Bosna i Hercegovina, večeras također niti jedna natjecateljska utakmica. U skupini H Crna Gora, Engleska za sada 0-1, Wayne Rooney je postigao s gol ditak u 14. minuti. Ukrajina će pobijediti Moldaviju 2-0 i Poljska vodi protiv San Marina. I konačno skupini I, Francuska, Španjolska, susret koji iščekujemo i koji je također počeo 21 sat, za sada bez golova, ali zaista odlična utakmica. Ima tu svega po onom što smo uspjeli krajičkom oka vidjeti. Eto, cijeni gledatelji, toliko za sada u poluvremenu. Idemo ponovno u Vels, nadamo se s boljim vijestima. Čeka nas tamo kolega Drago Ćosić.
Evo nas, cijeni gledatelji, ponovno kratko u Swansea. Vidim da je već pripremljen dolje Gordon Schildenfeld. To znači da će doći do promjena tamo na našoj stoperskoj poziciji. A sad čekat ćemo nekoliko trenutaka da vidimo da li su u slačionici ostali Čorluka ili Lovren. U međuvremenu još jedan kratki blok polomidžija i poruka i stižemo na drugo poluvrijeme. Nova žuja je zakon. Tradicija kojoj se vjeruje. Brodomerkur. Još su igrači u slačionici, dolje vidim da je četvrti sudac pripremio onaj mali semafor, pa ćemo za nekoliko trenutaka otkriti tko je to od naših stopera ostao u slačionici. U svakom slučaju oba su dobili žuti karton u prvom dijelu. Čorluku nećemo imati u utakmici protiv Škota namo početkom lipnja. Lovren je također imao žuti karton, dakle oba stopera neće moći igrati tu utakmicu i sada će Šifo ući na tu poziciju, a kažem pričekat ćemo nekoliko trenutaka da vidimo koga je to Štimac ostavio u slačionici. Primili smo evo pogodak u prvom dijelu, nadam se da će to trgnuti te naše uspavane zvijezde u prvom poluvremenu i da ćemo u nastavku vidjeti ipak ono pravo hrvatsko lice. Dominirali smo apsolutno protiv tih Velšana u Osijeku, ovdje se nismo uspjeli na taj način nametnuti. Dapače, domaćin je bio jako ravnopravan, imao je bolje prilike od naših i za sada ima pravo na to zadovoljstvo da vodi protiv Hrvatske, ali daleko je još do kraja. 45 minuta je pred nama. Primili smo pogodak nakon 275 minuta. Zadnji pogodak koji je naša reprezentacija u ovim kvalifikacijama primila bio je onaj u Skoplju kada nam je zabio Ibrahimi. Evo sada ovdje je to napravio Gareth Bale iz 11 terca. Neka rješenja koja Štimac još ima na klupi sasvim sigurno se jasno vide, ali čekat će sada s obzirom da ide na promjenu stopera sasvim sigurno sa drugom promjenom u nastavku. Da vidim, tu su i Lovren i Čorluka izašli, znači li to da je možda Strinić ostao u slačionici, da će mijenjati Lovrena i dakle na ovu lijevu stranu gurnuti njega, Schildenfelda na stopersku poziciju. Ne, tu je Strinić također izašao. Modrić, Eduardo, Rakitić, Srna. Moramo pričekati još koji trenutak. Badelja nema za sada, čini mi se, u utakmici i koliko god to ovako čudno izgledalo, definitivno idemo na promjenu. Dakle, ulazi nam još jedan obrambeni igrač, iako gubimo s 1-0. Da, Badelj je ostao u slačionici, to je sada sasvim jasno. Ušao je, dakle, Schildenfelde, a vidjet ćemo kako će biti raspoređena naša obrana. To bi značilo nešto što smo naslučivali ili pitali Igora Štimca prije nekoliko dana, hoće li Hrvatska igrati s trojicom sada u obrani. Mislim da će to tako biti. Čorluka sasvim desno, Schildenfeld u sredini, Lovren na ovoj lijevoj strani, a pojačat ćemo ovu sredinu s petoricom igrača visoko na bokovima, Srna i Strinić, pa onda Modrić i Rakitić na poziciji recimo to zadnjih veznih, a onda iza Mandžukića i Eduarda doći će još Samir, da bismo se malo eventualno tu posložili bolje u sredini da bi došli do prostora za taj udarac, jer ovo što smo do sad pokušali u prvom dijelu je uglavnom bilo negdje tu sa ruba 16 metara i to je nešto što, dakle, nam sada otvara prostor da eventualno malo opasnije zaprijetimo Velšanima. Naravno da ta igra s trojicom od traga može biti i dvosjekli mač, jer su i Bellamy i Bale izrazito brzi i tu će trebati definitivno pomoći Modrića i Rakitića. Eduardo, Ledley je ipak uspio osvojiti ovu loptu, pa iznosi to za kratko naprijed Robson Kanu, sada Bellamy. Ledley i nema nikoga od njegovih suigrača naprijed, to će biti za Pletikosu. Schildenfeld je ove sezone promijenio 2 kluba, znate da je iz Njemačke otišao prema Rusiji, sada je u grčkom PAOK-u.
Njegov 18. nastup za reprezentaciju. Lovren, Strinić. Čorluka, Rakitić, Schildenfeld. Visoko drže sada ovi velski igrači našu obranu, ne dopuštaju da se ta lopta iznese i morat ćemo na ovaj način riskantno tražiti nekoga naprijed. Nije došlo do Eduarda, ali evo Rakitića. Čorluka, Srna. Nije mogao to prihvatiti Samir, sada Jonathan Williams, pa Bale. Pokušat će ga ispratiti Lovren i uspio je zadržati to, pa dolazi u pomoć Modrić. Modrić, za trenutak je pobjegao Williamsu, ali ovo prejaka lopta za Strinića i izbacit će to napamet Collins. Još se mora vratiti koji metar u pozadinu Modrić. Čorluka. Odmah prema njemu kratko samo Robson Kanu, pa odmah povratak u tu formaciju. 4-3-3 sada igra Vels, to je odgovor Kolemana na onu početnu našu formaciju na početku drugoga dijela. Inače su Velšani krenuli u utakmicu sa 4-2-3-1 i on se naravno prilagođava i traži način kako da parira sada ovom odgovoru Igora Štimca. Rakitić prema Striniću, ima dosta prostora, samo je Ganter ispred njega, može li ga proći? Strinić, ali je lopta otišla preko noge i to će biti ispucavanje za Vajhila. Srna je bio vrlo agilan u prvom dijelu, nažalost po ovoj lijevoj strani. U prvih 45 minuta gotovo da ništa nismo uspjeli napraviti. Čorluka. Eduardo spustio je to za Samira koji je između dvojice velških igrača. Još uvijek Eduardo. Strinić. Samir izbacio je to Ganter. Modrić spretniji od Williamsa. Samir lijepa varka Gantera. Samir i Ledley će to izbaciti pa će biti novi udarac iz kuta za našu reprezentaciju. Joe Ledley, 26-godišnjak iz Celtica. U Cardiff City je ponikao, 2009-10 je otišao u Škotsku. Da vidimo sada Rakitić, odnosno Modrić je to bio, oprostite. Pa sada Srna, s druge strane Srna. I opet na pravom mjestu Velšani, Robson Kanu, pa Samir. Pobjegao je Bale, Samir i blokirali su to ipak domaćini. Williams, novi udarac iz kuta, sada zadaća za Srnu. Došao je Pletikosa ovdje gotovo do pola igrališta da upozori Strinića i Čorluku kako da se postave. Srna previsoko za sve naše i Pamti pokazuje da je to ipak Lovren igrao zadnji glavom. Biće ispucavanje za vratara Velsa. Ganter, pogreška Williamsa, Lovren, Rakitić, Modrić. Pokrivena desna strana, mora tražiti rješenje ovdje s Lovrenom. Modrić, lijepo prema Eduardu koji je pobjegao Williamsu. Samir i Bale je došao tu u pomoć obrani, ali popravlja to Samir. Strinić, Eduardo i evo još jednog udarca iz kuta. Jedan pritisak naših na početku drugoga dijela. 51. minuta je, to je već sada treći udarac iz kuta i bilo bi lijepo da to sada iskoristimo, da se vratimo u utakmicu na pravi način. Novi posao za Rakitića.
Rakitić i to je prebačeno na drugu vratnicu. Mandžukić i Jonathan Williams je to uspio sada raščistiti. Strinić. Srna. Daleko od njega Ledley. Srna. Lijepa varka Srne. Srna. I Ledley je ipak se uspio tu korigirati. Novi blok. Još jedan udarac iz kuta. Neko je tamo od Velšana ostao ležati nakon ovog dvoboja sa Strinićem. Je li to Robson Kanu ili Bellamy? Bellamy ipak treba će, čini mi se, liječničku pomoć, tako da će doći do manjeg prekida. Craig Bellamy, najstariji veliki igrač, 33 su mu godine, nemirna duha, ali sjajan igrač, promijenio je puno klubova. Bio je član one reprezentacije Velike Britanije na olimpijskim igrama. Sin Ellis sa 16 godina već je član te vrste velške reprezentacije. Već je jedan ovako igrač koji strahovito puno ima osjećaja za siromašne, ima jednu posebnu fondaciju, 1.200.000 funti je zajedno sa UNICEF-om uložio u Sierra Leoneu i napravio jedan kamp za mlade igrače. 19 nastupa ove sezone za svoj Cardiff City, 4 pogotka je zabio. Da vidimo sada Srnu. Srna, previsoko za Collinsa, još jednom Eduardo i opet je sjevnulo pored vratnice. Prva ozbiljna prava prijetnja naših u nastavku, 52. minuta, Eduardo, ali nije otvorio okvir vrata. Robson Kanu i Srna. I to će biti naša lopta. Modrić. Lijepo se oslobodio Bejla. Modrić za Samira. Ali opet Samir ne uspijeva primiriti tu loptu. Pa sada Ledley. Bellamy. Ledley, King. Brzo se oslobađaju lopte Velšani jer su svjesni da su naši sada malo drugačije ušli u ovu utakmicu u nastavku. Gunter. I jedini slobodan u ovom trenutku je vratar Meichel, ali evo njegove pogreške, međutim nismo uspjeli prihvatiti loptu. Ledley. King. Williams. Williams, zaleđe Bellamija, dugo zakašnjenja je trebalo tu Nicoletiju da digne zastavicu i označi da je Bellamy malo požurio. Modrić. Nema u blizini slobodnog suigrača, mora tražiti Srnu. Srna, ovo je u prazan prostor i nemoguća misija za Mandžukića. Ledley. Malo je nedostajalo da Samir uzme tu loptu, ali sada pogreška Collinsa, pa start Lovrena i kaže talijanski sudac da je to bila opasna igra, visoko podignuta noga, prekršaj na Jonathanu Williamsu. Srna, riskantno prema Schildefeldu i uspio je to Lovren izbaciti. Biće sada novi prekršaj Mandžukića. Ledley. Davis. Robson Kanu.
korigirao je to za trenutak samo Schildenfeld. Probudili su se sada i domaći navijači jer se iz ovog stiska s početka drugoga dijela utrgnuo Vels i opet približio malo našim vratima. Skok Schildenfelda pa Samir, Rakitić. Gleda gdje je Mandžukić, Rakitić probao je promijeniti stranu, poslati to prema Striniću, ali još jednom na pravom mjestu Williams. Kakve su to pogreške, dogovor je trajao valjda minutu cijelu između Schildenfelda i Pletikosa i na kraju je gurnuta mu lopta na lijevu nogu. King. Robson, Kanu i Srna to mora izbaciti daleko naprijed jer mu je iza leđa Bale. Davis. Osvaja dosta prostora Davis, Srna je malo zaostao. Davis, evo Bellamija na ovoj drugoj strani, još jedna dobra kombinacija domaćina. Williams, sjevnulo je blizu vratnice, ispruzio se Pletikosa, koliko je dugačak, na svu sreću nije pogodio Williams. 58. minuta, prva prijetnja domaćina u nastavku. Definitivno su se otkrvali tom početnom pritisku naših u drugom dijelu i opet su došli u ovu neugodnu zonu. Hoće li stići to Čorluka tamo prije Kanua, da. Rakitić, Čorluka, Schildenfeld, pa Lovren. Strinić. Mislim da Mateja Kovačića dolje priprema Igor Štimac i da će vrlo brzo doći do promjene u našoj momčadi. Zadnje upute daje mu Bokšić, Rakitić. Gusti su tu Velšani u sredini i opet su nas natjerali baš kao u prvom dijelu da se tu probijamo, da kroz taj izgusnuti njihov srednji red kojem jako pomaže obrana tražimo negdje prolaze, ali za sada nemamo ideju, nema te prave dubinske lopte prema napadačima i Mandžukić i Eduardo su veći dio ove utakmice zapravo odsječeni od ostatka momčadi. Lovren. Samir. Srna. Osim Bellamija opet kompletan Vels iza lopte. Rakitić. Samir. To će biti ko zna već koji udarac iz kuta. Još jednom će to ubaciti Srna, evo nam tu Schildenfelda i Lovrena. Srna, to je u 5 metara, ali skaču dobro sada Velšani. Strinić. Modrić na lijevoj nozi mu je lopta, sada Rakitić, odlična lopta i izgačio je tu Williams, pa Srna i da vidimo ima li sreće, nema sreće. Eduardo je podmetnuo nogu, fantastična reakcija, refleksno Majhila u 60. minuti i ostaje prednost Velšana 1-0. Pogledajmo još jednom, Rakitić tražio je tu Eduarda, izbacio je Williams, onda je potegao lijepo Srna i nije bilo sreće ovoga puta. Novi korner. Srna. Još jednom dobri u skoku domaćini i sada je Schildenfeld pogodio tamo Mandžukića, ali nije prošla opasnost za velška vrata. Samir. Opet prema Srni. Srna pa Modrić može sada potegnuti. Modrić i kroz peterac je prošlo, trojica naših su u blizini, niko nije stigao reagirati. 61. minuta, doći će do promjene. Pogledajmo još jednom to iz ovoga kuta, vrlo lijepo Luka Modrić i koliko je tu igrača bilo u petercu, ali nitko nije stigao reagirati. Kovačić je spreman za ulazak u igru, izaći će Samir. Još jedan kreativac ulazi unutra, može li on svojom vižljavošću, spretno
svojom kreativnošću pokrenuti Hrvatsku i vratiti nas. Pola sata je ostalo do kraja. Strinić, samo do Collinsa. Modrić. I Bale je tu spretni, sada se otvara prostor za Bellamija, ide prema njemu Schildefeld, dolazi Jonathan Williams s ove druge strane. Uključuje se tu Robson Kanu, ali ipak Bellamy traži Bale-a. Priključuje se još nekoliko velških igrača sada naprijed. Williams za Bale-a. King, Gunter. Nemaju čistu situaciju Velšani, vrlo mudro čekaju da se negdje otvori prostor, da se još neko priključi i ovoga puta su poklonili loptu Srni. Williams, Modrić malo šepucka tamo, to nije dobra vijest za nas. Robson Kanu, Ledley, Bale, ponovno Ledley. Robson Kanu, pustili smo ga da uđe u 16-terac, Bellamy i Schildefeld, još je neugodno tamo i da vidimo što će reći talijanski sudac, lopta je za Pletikosu. Ljute se domaćini jer smatraju da je naš igrač posljednji igrao, ali ništa od toga. Priprema prvu zamjenu i Chris Coleman. Ashley Richards je spreman dolje za ulazak. I sada će doći do te zamjene, da vidimo tko će prema slačionici s brojem 9. Hal Robson Kanu ide prema klupi, a ulazi nam Richards. Igrač obrane, inače rođen 1991. godine, na posudbi je u Crystal Palace-u. A to znači da će malo sada još zatvoriti prilaze svojim vratima jer osjeća taj pritisak Hrvatske u nastavku. Velški izbornik i sačuvati ovih 1-0 koji definitivno vraćaju Vels u igru za Brazil. Nije nemoguća opcija da tako svježeg igrača zalijepi sada za Luku Modrića koji pokazuje puno više u drugom dijelu nego u prvom. I to je možda jedno od tih također rješenja, ali vidjet ćemo to. Out je, čini mi se, za Vels, kažu talijanski suci. Nekadašnji igrač Swansea, Crystal Palasa, Blackburna, Fulema. Nepunih 500 utakmica je odigrao u karijeri. U Fulemu je počeo menadžersku karijeru, pa je bio u Real Sociedadu, bio je u Coventryu, u grčkoj Larisi i u 2012. je preuzeo ovu reprezentaciju Velsa. Ima 8 utakmica, 3 pobjede, 2 protiv Škotske, 2 puta po 2-1 i 1 put protiv Austrije. Također prijateljska utakmica 2-1. Nema remija, ostalo su sve porazi. Eduardo. Strinić. Kovačić. Modrić. Modrić, čeka ga tu King, uzima loptu Ledley, pa sada Bellamy. Richards, Davids. I suđeno je zaleđe Bellamija, iako mislim da nije bilo, to je pogreška, pobjegao iz zaleđa Bellamy, ali su nasjeli na tu zamku talijanski suci i zaustavili igru. Evo sada prekršaja Modrića i da vidimo hoće li biti žutog kartona. Mislim da se prima za džep i evo novih problema, evo novih nedaća. Nemamo ni Modrića protiv Škotske. Da, jedna nesreća ne dolazi sama, kako kažu
naši pametni ljudi. Pogledajmo još jednom, malo je zakasnio tu prema toj lopti, nagazio suparnika Luka Modrić, treći požutjeli igrač u našoj reprezentaciji. 66. minuta je u tijeku. Bale, ipak je tu bilo igranja rukom, zaustavljena igra, brzo već izvedeno i kreće naprijed Kovačić. Modrić. Opet smo dosta lako izgubili loptu i dali priliku domaćinu da se vrati sasvim u pozadinu. Pa sada moramo prvo osvojiti loptu, a onda krenuti u osvajanje prostora. Kovačić, Modrić, ali pogledajte, već su tu negdje u blizini, barem dvojica, ako ne i trojica domaćih igrača. Srna. Neuhvatljiva lopta za Mandzukića, viši u skoku Collins. Modrić. Lovren. Rakitić. Schildenfeld. Čorluka. Srna dolazi opet po boku. Srna udario je tamo ili pogodio Davisa, pa će biti novi udarac iz kuta. Olić i Jelavić se zagrijavaju. Mislim da Olića poziva naša klupa i vrlo brzo ćemo imati novu promjenu, ali da vidimo najprije ovaj nalet. Srna. Srna i blokirao je to Richards. Mora neko prići. Nema Srna kome dati loptu. Modrić. Srna. Izbacio je to Williams. Modrić. Opet kombinacija sa Srnom, ali gust je Vels tu. Sada je tu i Eduardo. Modrić. Eduardo. Na leđima mu je Davis. Srna. I za trenutak smo gotovo izgubili tu loptu, ali je još uvijek u našim nogama. Kovačić, Rakitić, Modrić, evo prostora za centar šut Srne, Srna povratno na 11 metara, ali na pravom mjestu je bio Williams. I to Ashley, pa sada Jonathan Williams koji je uspio sačuvati da lopta ne ode van igrališta. Ledley. Collins. Bale. Gunter. King, pa ponovno Bale. I sada će biti neugodno. Bale ide u dribling. Kovačić, prekršaj s leđa i novog žutog kartona. Nije bilo drugog rješenja. Mislim da Bale treba liječničku pomoć. Odmah je tražio dopuštenje Bantija da neko uđe tu, ali još se nije oglasio talijanski sudac. Kao i na početku utakmice, tamo kada je Čorluka morao napraviti prekršaj u pokušaju Bejla da se približi našim vratima, sada je Kovačić reagirao na isti način, dobio žuti karton, ali time još nije prošla opasnost za naša vrata. 70. minuta je u tijeku. Slobodan udarac za Belamija. Četvorica Velšana na rubu našeg 16-terca, još su dvojica negdje ovdje sa strane. Bellamy na drugu vratnicu i tu je Collins bio iza leđa Lovrena, ali na svu sreću nije uspio dobro zahvatiti loptu i bit će ispucavanje za Pletikosu. James Collins, 41. nastup za ovu reprezentaciju, 2 pogotka. Inače odmah na početku kvalifikacija utakmici protiv Belgije dobio crveni karton. Da vidimo sada ovaj izlazak Pletikose, to će jednostavno se riješiti. Modrić.
Fantastično su borbeni domaćini, to se zaista mora priznati i definitivno im je taj pogodak kojeg su zabili u prvom dijelu dao krila. Evo sada dobre kombinacije Srne i Rakitića. Rakitić i Ledli. Rakitić, oštra lopta i Majhil je spreman na to. Olić ide definitivno sada prema našoj klupi. Priprema se ta nova promjena u našoj reprezentaciji. Posljednja koju će Štimac napraviti. I nadajmo se da će nas Ivica vratiti u ovu utakmicu, da će barem bod, ako već sada ne možemo razmišljati o sva tri, odnijeti Hrvatska ovdje iz Svonsija. Treći četvrti sudac dolje je dobio broj igrača kojeg će izvući Igor Štimac, ali da vidimo najprije sada kako će se rasplesti ovaj nalet naših. Lovren. Strinić. Strinić i Jonathan Williams. Lovren. Modrić. Srna. Srna lijepo prema Rakitiću. Tu je sada i Čorluka došao naprijed. Srna. Na drugoj vratnici je Strinić. Strinić i Kanter je to uspio izbaciti glavom, a talijanski sudac kaže da je bio prekršaj na braniču velške reprezentacije i reagirao je na tu njegovu odluku Strinić, pa će dobiti, čini mi se, opomenu ili možda će se ipak predomisliti Italijan. Evo, to je bila ta situacija. Nova promjena kod naših, izaći će Strinić, ući će Ivica Olić. Idemo dakle sa još jednim napadačem naprijed, idemo tražiti sada priliku u ovoj formaciji koja će biti 4-3-3. Olić lijevo, Mandžukić u sredini, Eduardo na desnoj strani, da nekako dođemo do izjednačenja. Jonathan Williams. Definitivno veliki dobitak Velšana u ove dvije utakmice koje će, kako sada stvari stoje, možda i završiti sa 6 bodova domaćina. Upravo ono što je najavljivao njihov izbornik pred ovo okupljanje. Srna. Modrić. Srna je tu u sredini. Srna i Mandžukić to može gurnuti na bok za Olića. Olić i Ganter ispred njega. Olić malo vožnje biciklom. Olić probao je povratno naći Modrića, ali stigao je to zatvoriti ipak King. Lovren. Ponovno Modrić. Olić. Još jedan njegov pokušaj bijega Olić, ali ovo nije ono pravo ubacivanje i lako je to raščistio Collins. I sada pokušaj da izađe brzo naprijed Vels, ali tu je Schildefeld. Kovačić, kasni Bellamy. Kovačić, ali je ušao tu u ovaj prometni, gusti dio u sredini i mora opet loptu vratiti prema Schildenfeldu. Modrić. Olić, evo sada Eduarda na ovoj strani. Rakitić i ovo je bila teška situacija za ubacivanje, laka zadaća za Majhila. Bale. Nije Modrić se usudio napraviti prekršaj na njemu jer bi to vjerojatno bio crveni karton. Evo sada naleta Bellamija. Bellamy, ali Schildefeld i nespretno je to bilo. Udarac iz kuta za Vels. 75. minuta. Sve manje nade da možemo okrenuti ovu utakmicu. Nažalost, ovdje su popucale internetske veze, tako da ne znam koji je rezultat utakmice između Belgije i Makedonije. Pa ću moliti moje kolege u Zagrebu da mi malo pomognu oko toga. Korner za Bellamija. Bellamy. Izbacio je to Schildefeld, pa onda Modrić. Kanter i neće biti nove lopte pred naša vrata, već ide prema Majhilu to. Evo, kolege mi kažu da je još uvijek 0-0 u susretu Belgije i Makedonije i
Ostane li tako do kraja, tek će nam onda biti žao što ovdje ne uspijevamo biti onakvi kakvi smo priželjkivali. Rakitić, Schildenfeld, ali još je 15 minuta do kraja. Idemo vjerovati da se to može okrenuti. Bolje da sam šutio ovoga trenutka. Nova informacija, Belgija vodi 1-0 protiv Makedonije. Srna, Modrić, Olić prema Eduardu, na drugoj strani Mandžukić i blokirali su to ovoga trenutka ipak Velšani, ali imamo novu priliku za nalete. Lovren je potegnuo, Lovren i 1-1! Evo ga, Lovren, drugi njegov pogodak, 77. minuta, ma zadnji vlak je već bio da zabijemo to. Ajmo, dečki, pogledajmo to još jednom. Eduardo, Mandžukić, blokirao je to Ganter i onda je vratio tu loptu ipak Mandžukić ovdje za Lovrena koji je to potegao iz ovog prostora ovdje. Malo je pokriven bio Majhil, kao da nije vidio tu loptu, imala je onu svoju čudnu putanju i Lovren je zabio svoj drugi pogodak za reprezentaciju. Tamo je dao Malti 2011. i evo nam malo osmijeha na lica napokon. Čorluka. Nije prošlo prema Modriću, prema Rakitiću, ali popravit će sve. Modrić. Srna, povratno je to prema Eduardu. Eduardo, može li do lopte? Ne, izbacio je Collins. Kovačić. Modrić, sjajna prilika, Rakitić i uspio je to blokirati u zadnji trenutak. Tamo čini mi se s brojem 3 Davis. Mandžukić, Srna, ima li koga na drugoj vratnici? I probao je ovako iz prve još jednom Lovrene, ali nije uspio pogoditi. Pogledajmo to iz ovog kuta još jednom. Ona neugodna, nevjerojatna putanja i nije bio spreman na to Bajhil, tako da je Hrvatska ipak sada tu opet u igri. Još ima puno vremena do kraja. Budi se ta nada da bi možda mogli ipak okrenuti ovu utakmicu. Richards, pored njega je Kovačić. I uspije to dobro dati do Bejla. Bejl može biti neugodno, bježi Čorluki. Bejl, sjevnulo je pored vratnice. Izvrtio je oba naša stopera koji nisu znali na koju će stranu krenuti. Na svu sreću Bejl nije pogodio. Vuče to opet Luka koji čini se ima najviše energije od naših, ali ovoga puta nije bilo dobre komunikacije s Eduardom. Jonathan Williams odnosi loptu Olić. Kovačić. Hrabro na bok prema Eduardu. Ide naprijed Lovren. Eduardo, nije to bilo dobro rješenje. Williams, pa opet malo panike tu u čišćenju Velšana i popravit će sve, vjerujem, Schildenfeld. Modrić. Rakitić, Srna je sam tamo na drugoj strani, vidi to Ivan, naravno. Kovačić, stežemo taj obruč oko velške obrane, ali sada nesporazum. Kovačić, Olić, Eduardo, iznosi to Ashley Williams. Bellamy za Jonathana Williamsa. Bale, trojica naših oko njega. Bale bježi u sredinu. Bellamy, opet se traži Bale. I sada je Jonathan Williams sam na ovoj desnoj strani. King će probati iz daljine i blokirao je to Čorluka. Evo novog kornera. Andrew King iz Leicester City. Također jedan relativno mlad igrač. 15 nastupa do sad za Vels, jedan jedini pogodak. Ide Bellamy s loptom na ovu drugu stranu. Sada moramo biti jako oprezni.
Ušli smo u zadnjih 10 minuta. Dvojica velških igrača u petercu, trojica ovdje na rubu 16-terca. Imaju svoje čuvare. Bellamy. I Čarluka je bio na prvoj vratnici. Tu je Collins bio, mislim da je Bale igrao glavom i da će to biti ispucavanje za Pletikosu. Tako je. Pojačava sada snijeg u Svonsiju. Ali vjerujem da neće biti ozbiljnijeg naleta do kraja ove utakmice. Mandžukić. Nadskočio je Collinsa, sada Olić. Srna je tamo na desnoj strani. Idemo u susret Richards. Rakitić. I odlično zamišljeno Olić. Izbacio je to Collins. Kovačić. Lovren. Odlično prema Rakitiću. Evo prostora možda i za udarac, ali Rakitić se odlučio tražiti Olića. Olić, to je sjajna prilika za povratnu loptu, međutim stigao je tu pravi trenutak King i uspio spriječiti to proigravanje. Ali evo novog naleta naših. Rakitić pa Eduardo, opet Olić. Rakitić. Ne usude se napraviti prekršaj igrači Velsa. Rakitić, nudi mu se sada Lovren, oštra neugodna lopta Eduardo, ostavljeno je to za Kovačića. Modrić ima Mandžukića tamo koji se izvlači na bok, ali se odlučio ipak za Srnu. Pa Srna nema zaleđa ovdje Rakitić povratno za Olića i još jednom sjajna prilika za Olića, nažalost nije uspio zahvatiti loptu onako kako je želio. Pogledajmo to iz ovog kuta ponovno, nije tu bilo zaleđe Rakitića koji je bio u crti točno sa obrambenim igračima Velsa i otišlo je to preko noge Ivice Olića. 83. minuta, žalit ćemo za njom. Promjena kod Velšana, izlazi s brojem 7 Jonathan Williams koji je zaista bio odličan, silno se trudio i puno toga dobrog napravio za reprezentaciju. Ušao je Simon Church. Još jedan igrač Redinga, pretposljednje momčadi premijer Šipa. Ovdje Bale opet ima malo problema, čini mi se s ozljedom, ali sve će biti u redu. Ne sumnjam da će ovako sad do kraja biti tih sitnih malih otezanja. Collins. Modrić, to je bio prekršaj na Modriću, ali nije se oglasio talijanski sudac i sada će biti prekršaj Olića. Preuzet će izvođenje tog slobodnog udarca Bale. Ne bih se iznenadio da to ide direktno u naša vrata. Samo Olić ispred njega na 8-9 metara. Opet dosta Velšana u blizini Pletikose i to ide na drugu vratnicu. Laka zadaća za našeg vratara. Žuri naprijed Rakitić. Pletikosa, da vidimo za koga će se odlučiti. Za Srnu. Srna i nije to mogao dati dobro Rakitiću. Ovdje je Williamsu, nešto nije jasno, pokušava se obračunati riječima sa Schildenfeldom. 85. minuta. Imamo li snage za još jedan stisak, za još jedan pogodak i potpuno okretanje rezultata? Kanter i Olić. King i neumorni Olić je ipak osvojio loptu, sada Mandžukić. Ostavlja se to za Modrića. Kovačić, prekršaj je Ledlija, tamo je Srna slobodan, ima puno prostora kojeg može brzo, vjerujem, osvojiti. Srna ide tražiti Mandžukića, tu je Kanter, odlična reakcija Mandžukića, Olić, trojica su naših u sredini, Olić i točno do Collinsa je to došlo. Lovren. I tu je bilo malo povlačenja, pa je lopta za Bejla, kojega čekaju sada tu Kovačić i Lovren. I na kraju je Lovren to uspio izbaciti.
Church, pa Bale. Lijepo su ga tamo zaustavili naši. Srna, Čorluka, Kovačić, pritišće ga King. Srna. Može li Mandžukić da ove lopte pored Williamsa? Našao je jednostavno rješenje, domaći stoper. Kovačić, Čorluka, ponovno Kovačić, Modrić, Olić, još jedna povratna lopta, Eduardo, da! 87 minuta, zlatni naš Dudu, 2:1, ma zabija je u Osijeku, zabija je i ovdje, evo ga, 27. njegov pogodak, Hrvatska je okrenula utakmicu. Pogledajmo to još jedan put. Modrić je tu pronašao Olića. Koliko smo samo tih ubačaja s ove lijeve strane imali u drugom poluvremenu koji su nam tako nedostajali u prvome i onda je prekrasno primirio tu loptu. Eduardo spustio je na onu svoju zlatnu ljevicu i zabio kroz noge Majhila. 27. njegov pogodak za reprezentaciju. Hrvatska je nadomak 3 boda u Swanseu. '88. minuta, treba izdržati sada još ove 2 minute i bit će tu nešto sudačke nadoknade, negdje probijaju ostale linije, pa molim kolege iz Zagreba da malo pogledaju masteru što se tu događa. Prekršaj je suđen sada na našoj obrani. Zadaće će to biti naravno za Pletikosu, sada ćemo mi malo krasti vrijeme. Kovačić, za kratko Ledli, pa Modrić i sada Olić, Mandžukić. Kovačić, Modrić, skrivamo sada naravno tu loptu, ne dopuštamo Velšanima uopće da je osvoje i na taj način trošimo vrijeme. Pokušavamo još malo izvući tu njihovu obranu. Kovačić, Modrić, Eduardo i to će biti prekršaj Kinga. Tužan će biti razočaran sigurno Keleman jer ovo je definitivni kraj nadanja Velsa da bi mogao doći do još jednog velikog natjecanja. Oni su do sad u povijesti bili samo na jednom